plus 30 ludovalo se danas u središtu Osijeka. Povodom Svjetskog dana glazbe na Trgu Slobode nastupio je školski bend Centra za odgoj i obrazovanje Ivan Štark, Osječki biseri. Svojom svirkom rasplesali su građane, a uputili su i podršku hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, koja, kao što znamo, u ponedjeljak igra važnu utakmicu protiv Italije za ostanak na europskom nogometnom prvenstvu. Svjetski dan glazbe slavi se svake godine 21. lipnja susretima te besplatnim nastupima amaterskih i profesionalnih glazbenika na otvorenim pozornicama, gradskim ulicama i trgovima. Raznim glazbenim priredbama ujedno se obilježava i kalendarski početak ljeta. Na koncertima se susreće amaterska s profesionalnom glazbenom scenom u mnogim različitim glazbenim stilovima. Hrvatska glazbena unija podružnica 4 Osijek organizirala je program u Osijeku i Đakovu. Program se nastavlja na Trgu Slobode u 19 sati uz Border Osijek te u 20 Mungru, dok na Đakovačkom korzu nastupa glazbena škola Arija.